pustiti. Možete, govorimo o što. Aha, okej. Okay. Ja, kako dobro govorite predsjednici, o čemu ste razgovarali, kako ste razgovarali? Dimi, dobro. Evo, mogu reći jedan ugodan razgovor kod predsjednice Republike Hrvatske, prije svega konzultacije o sastavljanju nove vlade, naravno i komentari izbora, smjera u kojem bismo željeli da Republika Hrvatska ide. Ono što se tiče same odluke, evo ja osobno kao zastupnik za Češku i Slovačku manjinu, osnovao sam savjet saborskog zastupnika gdje su predstavnici krovnih organizacija Češke i Slovačke manjine i njihovih institucija. Zajednički smo znači, donijeli odluku da ćemo preliminarno podržati znači, gospodina Milanovića za mandatara. Zašto možda imate informaciju zbog čega predstavnika albanske manjine nije u tom? To ćete morati pitati. Što znači preliminarno ćete podržati? To znači da smo dali svoj potpis mandataru ovoga, za sastavljanje hrvatske vlade. U ovom dijelu pregovora sada sa predsjednicom Republike Hrvatske, odnosno konzultacijom. Dakle, u ovom prvom dijelu, ako on ne uspije, onda ste spremni dati potpis i drugom. Što se tiče ovoga, dati potpis nekom drugom, naravno o tome će odlučivati moja baza i moji birači. Vezano za preliminarni potpis, to znači prije svega, to nije potpis koji znači direktno dizanje ruke u Hrvatskom saboru za vladu, nego je to znači pomoć mandataru da dobije mandat za sastavljanje vlade. Hvala lijepo. Hvala. Hvala.